Poštovani, dragi, dame i gospodo, kolegice i kolege, drugovi drugarice, hvala vam što ste došli na ovu tribinu koju organizira M31 kolektiv Zagreb, koji se bio okupio prošle godine 2012. oko organizacije protesta povodom Međunarodnog dana akcije protiv kapitalizma, ali očigledno je taj kolektiv preživio ovo razdoblje, pa eto organizira i današnju tribinu. Ova današnja tribina, kao što ste vidjeli, ostalo zato ste došli, nosi naziv 1. maj, prošlost i budućnost otpora i organiziramo je u osvit 1. maja, koji će ove godine, nadamo se, imati i neku drugačiju vrstu obilježavanja nego je to bio slučaj prethodnih godina. Organiziranjem tribine povodom 1. maja i o 1. maju, kao što smo to najavili u pozivu, želimo se prije svega usprotiviti krivoj predodžbi 1. maja kao obične parade pijanstva i kiča. Međunarodni praznik rada kod nas je u posljednjih nekoliko desetljeća, nažalost, pretvoren u lakrdiju, te se koristio kao puki ispušni ventil za ionako ispuhanu radničku klasu, ili kao deklarativno slavljenje nepostojeće ravnopravnosti i proturječnih pojava poput socijalnog dijaloga i socijalnog partnerstva između radnika s jedne strane i kapitalističke elite, s druge strane, to jest građana i pseudodemokratske oligarhije, kao suprotstavljenih faktora koje bi se trebali pomiriti u jednoj idili novog vrlog svijeta. Sa ovom tribinom želimo podsjetiti na nešto drugo, naime na protestna i na borbena ishodišta 1. maja, kao i na one rezultate koji su izboreni kroz radikalnu radničku borbu, a također želimo ukazati i na današnji otpor radnika i drugih socijalnih grupa, te razmotriti buduće perspektive radničkog i općenito emancipacijskog pokreta. Naslov ove tribine je i određena zagonetka, budući da u njemu stoji riječ otpor, koju smatramo jako važnom, to je smatrali smo i mi koji smo organizirali ovu tribinu, ali tu stoji pojmovi prošlosti i budućnosti. Sadašnjosti nema. Naime, ukoliko uspijemo dešifrirati taj pojam prošlosti i pojam budućnosti, onoga čemu težimo, što želimo i čemu stremimo, onda bismo zapravo trebali reći ujedno i nešto o sadašnjosti, onome odakle polazimo i onome kamo zapravo idemo. Ova naša tribina nije slučajno, kao što je njen naslov kaže, organizirana baš danas. Organizirana je uoči 1. maja, uoči protesta koji će se održati u srijedu u 12 sati na Trgu bana Jelačića. To je prvomajski sindikalni prosvjed pod naslovom Mijenjajte smjer, a tome će prethoditi okupljanje na Trgu Francuske Republike istoga dana, naravno, u 10.30 sati, gdje će biti formiran jedan antikapitalistički blok za sve one koji žele istaknuti svoje ideje koje možda i nisu u skladu sa ovim glavnim prosvjedom koji će biti u 12 sati organiziran na trgu. To ne znači da se svi oni koji se okupe u antikapitalističkom bloku neće okupiti na tom centralnom prosvjedu na Trgu bana Jelačića i sudjelovati u koloni od Trga Francuske Republike do Trga bana Jelačića, ali se na taj način ipak pokušavaju istaknuti neke druge, ajmo tako reći, radikalnije ideje. Naime, što se tiče ovoga prosvjeda na Trgu bana Jelačića i tog okupljanja na Trgu Francuske Republike, treba reći da su sindikati, možemo reći napokon ove godine, umjesto graha i kobasica u gradskim parkovima, odlučili organizirati jedan masovni radnički, ne samo radnički, nego i građanski prosvjed. Tako da mi sa ovim antikapitalističkim blokom, koji će se okupiti tamo u 10.30 na Trgu Francuske Republike, a prethodno i sa ovom tribinom, želimo neki način izvršiti jedno zagrijavanje za taj prosvjed i reći kako podržavamo svaku vrstu otpora radničke klase i građana kapitalističkim izrabljivačima i političkim manipulatorima, ali također naglasiti da slobode, jednakosti, pravednosti i solidarnosti neće biti sve dok ima kapitalizma. Upravo zato se to naziva antikapitalističkim blokom, koji unaprijed odustaje od svakih reformističkih zahvata koji su zapravo lažna opsjena onome čemu bi se mi
zašto bismo se bi zapravo trebali boriti. I to je ova parola koja je istaknuta, kao što ste vidjeli tu na našem fakultetu i na grafitima diljem grada, a to je da je 1. maj dan otpora, a ne dan odmora kao što je to obično bilo. Sutra će se na Filozofskom fakultetu držati neka događanja koja se tiču također 1. maja, koja je također neka vrsta zagrijavanja za proslavu ili prosvjedovanje povodom 1. maja. A ovdje, ovom prilikom, bih također naglasio da je javnosti upućen jutros i prosvjed, odnosno priopćenje 19 različitih organizacija, grupa, inicijativa povodom Međunarodnog praznika rada, to jest povodom 1. maja, pod naslovom Borba za radnička prava, stvarno jednakost i opći interes i danas je nužna. Nadam se da je taj tekst, odnosno to priopćenje, došlo do vas. Ukoliko nije, možemo i kasnije u diskusiji nešto o tome reći, odnosno predstaviti ono što je u tom tekstu odaslano javnosti. Dakle, shvatite ovu tribinu kao jednu priliku da porazgovaramo sa različitim subjektima, kako se to kaže, o ovoj problematici, dakle o 1. maju, o radničkoj borbi, o organiziranju i slično, ali također i kao neku vrstu pripreme za omasovljavanje ili za masovni prosvjed u srijedu. Nadamo se da će on imati tu dimenziju koja je naglašena. Prije nego što vam predstavim naše današnje goste, moram vas pozvati na jednu solidarnost koja je sasvim konkretna. Naime, budući da imamo tu danas goste iz Slovenije, a budući da to organizira M31 kolektiv, koji je zaista jedna grassroot organizacija bez ikakvih svojih sredstava, mi bismo željeli refundirati putne troškove našim kolegama i kolegicama, odnosno drugovima i drugaricama iz Slovenije, na taj način da prikupimo ovom prilikom sredstva za to refundiranje, kao što smo to učinili prošle godine na tribini povodom 31. marta. Tako da ćemo sada odaslati ovdje u publiku jednu kasu uzajamne pomoći, pa priložite koliko možete. Sasvim sigurno kada prođe ova kasa, taj krug, ćemo nešto uspjeti prikupiti, a ukoliko nešto ostane, ne bojte se da će to završiti nekim privatnim džepovima, nego će biti utrošeno za transparente, zastave i slične stvari za prosvjed u srijedu, kao što smo to pošteno napravili prošle godine. Tako da ćemo sada pustiti ovu kasicu da kruži i Andrej, oprosti. U redu. Evo, dok vi iskazujete svoju solidarnost, mislim da možemo krenuti. Ovdje sa nama, među nama, su jednim dijelom oni koji su najavljeni, drugim dijelom njihove zamjene, trećim dijelom njihove konkretizacije. Ja ću ih predstaviti ovako, a onda ćemo krenuti nekim drugim redom sa njihovim uvodnim izlaganjima. Sa moje desne strane, neposredno tu je Tine iz Federacije za anarhističko organiziranje, FAO, iz Slovenije. Pored njega je Mario Iveković iz Novog sindikata. Zatim je tu Ivona Gregorinović iz sindikata Akademska solidarnost, koja je tu umjesto ranije najavljenog Dejana Dude, sasvim dostojna zamjena, u što ne sumnjam. Pored nje je Srećko Horvat iz Subverziv foruma, kojeg ne treba posebno predstavljati. Onda je tu umjesto Željka Klausa iz sindikata energetike, kemije i nemetala, naime iz Petrokemije iz Kutine, umjesto Željka Klausa, dakle Davor Rakić, popularni Kičo. A na koncu je tu Anita iz mreže anarhosindikalista, koju se također naziva i MASA. Evo, to je dakle redoslijed ljudi kako ovdje sjede. A redoslijed govornika, odnosno govornica, ide sa one tamo druge strane. Naime, prva će nam govoriti Anita iz MASE,
koja bi nam trebala upravo nešto reći o protestnim, borbenim i ne kao manje važno anarhističkim ishodištima 1. maja. Dakle, jedno podsjećanje na povijest proslava ili obilježavanja 1. maja i uopće razloga obilježavanja 1. maja. Anita, izvolite.